svima, kao što je uvodno rečeno, jutro smo imali sjednicu stožera u suprotnosti predsjednika, odnosno predsjednika Vlade ministra Hrvatskih branitelja gospodina Medveda. Nakon toga smo imali operativni sastanak sa čelnicima lokalnih stožera civilne zaštite, dakle svih općina, gradova i stožera civilne zaštite županije Sisačko-moslavačke, gdje smo prošli nekoliko tema, razgovarali o problemima i što se tiče hrane, kontejnera, načina komunikacije, dosta izvještaja kako bi bili što operativniji, što bolji i sastanak u redu. Da ćemo se redovno sastajati i rješavati sve stvari, ćemo se sve probleme u vodu kako se budu pojaviti. Će oni stići? Kad će stići ono što je Vlada naručila? Dakle, situacija iz dana u dan sve bolje što se tiče kontejnera. Imamo negdje postavljenih što privatnih donacija, što državnih nekih preko 500, a vjerojatno i oko 600, ali kažem, problem nam je evidentirati ove privatne donacije koje se postavljaju van državne režije, da tako kažem. Nastojimo pročistiti zahtjeve koji stižu prema stožeru. Stožer dobiva zahtjeve od lokalnih stožera, dakle zahtjevi za kontejnerom se šalju lokalnim stožerima koji onda to nama upućuju. Upravo smo jutros imali sastanak, dakle da se ti zahtjevi pročiste od dupliranja, da se pročiste od onih građana koji su postali zahtjev, a kuće su im neoštećene.